Izaslanstvo Savezne pokrajine Gornje Austrije na čelu s predsjednikom parlamenta Maxom Higlesbergerom i veleposlanicima Hrvatske i Austrije posjetilo je tvornicu FACC u Jakovlju. Cilj posjeta bio je vidjeti kako ova tvrtka sa središnjem u Gornjoj Austriji provodi ulaganje u svoje pogone izvan matične zemlje. Tako je, znači FACC kompanija sa svojim sjedištem u Gornjoj Austriji je jedan od važnih subjekata u gospodarstvu Gornje Austrije. Također, znači ovo je širi posjet cijelog izaslanstva da vidi kako austrijske kompanije provode njihovu strategiju internacionalizacije, odnosno investiranja u druge države. Pa tako je FACC koji je investirao ovdje 2021. godine, jedan od subjekata koji je svakako važan čimbenik austrijskog gospodarstva, uz to što naravno posluje u jednoj visokotehnološkoj industriji kao što je avioindustrija. Otvaranjem ove tvornice otvorio se i veliki broj radnih mjesta, važan za daljnji razvoj općine Jakovlje. Dakle, ono što je važno za napomenuti, jako nam je važno kako ljudi gledaju na posao, dakle njihov stav prema poslu. Mi imamo proces gdje ljudi kada dođu raditi kod nas, imamo svoj vrstni takozvani onboarding proces gdje prolaze školovanje. Jedan od dijelov to školovanja je bio naravno proveden i u Austriji, međutim, kad smo to apsolvirali, najveći dio treninga se događa ovdje. Dakle, svaki radnik koji je voljan i željen raditi, dapače može steći ta znanja i iskustva koja mu je potrebna za rad ovdje. Ono što mi zaista njegujemo i cijenimo rad tih ljudi, zato što upravo oni su ključan čimbenik uspjeha. Dakle, koliko oni dobro rade, toliko dobro radi i kompanija. Znači nama su ljudi prije svega na prvo mjesto. Ove godine najavljeno je i provođenje druge faze širenja samog pogona kojim će se osigurati otvaranje još više novih radnih mjesta. U ovom trenutku u postupku ishođenja građevinske dozvole, dakle građevinska dozvola bi trebala biti izdana u sljedećih nekoliko tjedana, mi intenzivno pregovaramo sa izvođačima radova, što također bi trebalo biti gotovo kroz nekih nekoliko tjedana i intenzivno planiramo početak radova zaista kroz nekih mjesec do dva dana. Planirani završetak proširenja je otprilike drugi kvartal sljedeće godine i što čvrsto vjerujemo da ćemo zaista i napraviti. Na kraju od strane FACC-a istaknuta je i odlična suradnja sa općinskim vlastima od početka provedbe samog projekta pa sve do danas. Dakle, ono što je jako važno naglasiti, naravno imali smo veliku podršku općine od samog starta. Dakle, od prvog kontakta koji smo imali tamo još 2019. godine pred krizu, općina je zaista tu bila veliki support i to moramo otvoreno reći u svakom pogledu, u smislu u procesu građenja i naravno kasnije ono što je jako važno, što već imamo nekoliko kontakata sa tipa srednjim školama gdje pokušavamo kreirati kadar za budućnost, ljude koji će nam trebati za budućnost. Jer svakako je to nešto na što računamo, želimo biti važan čimbenik ove lokalne zajednice. Dakle, doprinos poslovnom, kulturnom i socijalnom životu te mikrolokacije. FACC iznimno je uspješna tvrtka koja je u 30 godina izrasla u globalnog igrača u avioindustriji, a tamo planira i ostati.